Pa evo, dozvolite mi da prije nego što se osvrnem na potres, naravno to će ujedno također isto biti tema, jednostavno danas ju je nemoguće izbjeći, da kažemo kako smo u proceduru kao klub socijaldemokrata uputili mjere za spas turističke sezone. Jedna interventna mjera za spas turističke sezone zove se smanjivanje PDV-a u ugostiteljstvu na 13%, dakle uvođenje jedinstvene stope u ugostiteljstvu na 13%, jer do sad se hrana obračunavala po stopi od 13%, a piće i napici po stopi od 25%. Podsjetit ću da 2013. kada je ta mjera već jednom bila uvedena, kada je snižen PDV na međustopu koja je tada iznosila 10%, dogodilo se nekoliko multiplikativnih i blagotvornih efekata na hrvatsko gospodarstvo. Pod jedan, poboljšala se naplata poreza na dodanu vrijednost u ugostiteljstvu. Dakle, prihodi od poreza na dodanu vrijednost narasli su za duplo. Drugo, što se dogodilo, investicije su porasle duplo. Dakle, ljudi su jednostavno koji rade u ugostiteljstvu mogli planirati svoje poslovne cikluse i za duplo su podigle investicije, što je blagotvorno djelovalo i na turizam. I treće, zaposlenost u tom sektoru, u ugostiteljstvu, narasla je za 50%. Dakle, svjesni smo da je u današnjem trenutku, koji je izuzetno po meni izazovan i težak, pogotovo za hrvatski turizam i za hrvatsko gospodarstvo, važno nešto napraviti jednostavno da se spasi turistička sezona. Ovo je jedna od mjera koja će direktno utjecati na spas turističke sezone. Svjesni smo također da je ugostiteljstvo bilo pod velikim pritiskom pandemije, da su mnoge stvari u tom konkretnom sektoru, nažalost, pošle krivo. Jednostavno, energenti su poskupili, inflacija je onemogućavala i još onemogućuje normalan rad i funkcioniranje poduzetnika koji su u ugostiteljstvu. I ovaj rat u Ukrajini definitivno je smanjio i booking i doveo u neizvjesnost velikim dijelom turističku sezonu. I zato ova mjera, dakle smanjivanje PDV-a na ugostiteljstvo, na usluge hrane i na usluge pića i napitaka, odnosno uvođenje jedinstvene stope PDV-a u ugostiteljstvu od 13%, je ona mjera koja bi trebala blagotvorno djelovati na izvjesnost rada ugostitelja, odnosno na njihovo preživljavanje ove godine, odnosno jednostavno na taj zamašnjak koji je ključan za hrvatski turizam.